Pozdrav i dobrodošli u kalendar klimatskih promjena. Ovog mjeseca se bavimo temom rasvjete. Ovaj video zapis dat će vam informacije o utjecaju rasvjete na okoliš, kao i pregled pametnih tehnologija rasvjete koje možemo koristiti u našem domu kako bismo uštedjeli struju i novac. Kako cijene energije rastu, a mi postajemo svjesni utjecaja naših kućnih rasvjetnih sustava na okoliš, vrijeme je da istražimo tehnološka rješenja koja će vam pomoći u borbi protiv svjetlosnog onečišćenja. Jedan od najjednostavnijih načina za praćenje količine energije koju koristimo u našim domovima je pametna rasvjeta. Pametna rasvjeta odnosi se na sustav osvjetljenja kojim se može upravljati, nadzirati i podešavati putem mrežne veze, obično pomoću aplikacije za pametni telefon. Pametna svjetla mogu se programirati za uključivanje i isključivanje u određeno vrijeme, može se promijeniti njihova svjetlina ili boje i njima se upravlja daljinskim upravljačem. Često uključuju značajke kao što su energetska učinkovitost i automatizacija. Moglo bi se reći da je pametna rasvjeta jedna od najvažnijih inovacija u rasvjeti od izuma žarulje. Međutim, pametna rasvjeta i svi prekidači, žarulje, daljinski upravljači i aplikacije mogu zvučati složenije nego što zapravo jesu. Ali razmislite o prednostima. Naprimjer, više nikad ne morate ulaziti u mračnu kuću, svjetla se automatski gase kad zaspite, a budite se uz osvjetljenje koje se postepeno povećava ili čak možete sinkronizirati svjetla s bojom sunca. Pametna rasvjeta dobar je primjer kako vam tehnologija može pomoći da smanjite rasipanje rasvjete u vašem domu. Tehnološka transformacija kod kuće pomoći će vam u praćenju korištenja rasvjete, borbi protiv visokih računa za struju i borbi protiv svjetlosnog onečišćenja, a oni su također praktični i dobri za vaše zdravlje. Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Sada razumijete važnost korištenja ekološke rasvjete u vašem domu i gradu.